svojim zamjenicama Zlatku i njegovim zamjenicama zamjeniku u prvom krugu izbora i to sada potvrdili u drugome krugu. Nakon obrađenih svih biračkih mjesta i u županiji Primorsko-goranskoj u gradu Rijeci imamo starog novog župana i novog gradonačelnika grada Rijeke. Hvala svima koji su vjerovali u nas i to smo i dokazali.